zlatna uskršnja jaja. Složit ćete se da su prelepa, a veruje se da zlatna boja privlači obilje i bogatstvo. Ovo su organski obojena jaja, u prvom redu sa ovom svetlijom žutom bojom, bojila sam na jedan način, a ova sa intenzivnijom bojom na drugi način. Testirala sam za vas dve tehnike, pa da krenemo. Za svetlije žuta jaja iz prvog reda radila sam sljedeće. Dakle, potrebna su nam bela jaja. Ukoliko ne možete da nađete bela jaja, onda ih izbelite. Imate video na kanalu kako to možete da uradite. Operemo ih dobro i najpre skuvamo. Prelijemo hladnom vodom, dodamo kašiku soli, ostavimo da proključa i od trenutka kada je voda proključala, smanjimo toplotu i na laganoj vatri kuvamo 7 minuta. Da se ne bi prekuvala, prebacimo ih u hladnu vodu. Skuvana jaja ofarbat ćemo organskim bojama, odnosno kurkumom u prahu. Ova kesica od 20 grama je oko 20 dinara, koliko koštaju i najjeftinije boje za farbanje, a ovo je mnogo bolji i zdraviji način farbanja. Dodajemo 20 grama kurkume, to je 3 kašike kurkume. Zatim sipam prvo malo tople vode da razbijem grudvice, da se kurkuma rastvori, a potom i ostatak vode, 750 ml tople vode. Ova količina vode, dakle ukupno oko 800 ml, bila mi je dovoljna da ofarbam 7 jaja. Kurkuma intenzivno boji sve sa čim dođe u dodir, zato je najbolje da radite ovako kašikom, a kasnije i rukavicama, dok se jaja potpuno ne osuše, kako ne biste obojili ruke. Ostavit ću ovako potopljena jaja da odstoje najmanje 90 minuta. A ukoliko želite intenzivniju boju nego u videu, onda ostavite i duže. Dodala sam i 1 kašiku alkoholnog sirćeta od 9% i povremeno ovako kašikom promešajte boju, pošto kurkuma padne na dno činije. Evo kako jaje izgleda nakon 10-ak minuta u kurkumi. Oljuštila sam 1 jaje da bih vam pokazala kako izgledaju jaja nakon 7 minuta kuvanja. Po meni tada su idealno skuvana. Vidite kako izgleda, nema onu tamnu ivicu oko žumanca. Žurite i ne želite da čekate da jaja odstoje u rastvoru sa kurkumom. Evo i bržeg načina. Također nam je potrebna 1 kesica kurkume, odnosno 3 kašike, 20 grama, 1 kašika soli, dodajem i 3 kašike alkoholnog sirćeta od 9%. Pomešat ću ovo najpre sa malo vode, potom dodajem i ostatak oko 600 ml vode u zavisnosti od količine jaja. Ako je veća količina jaja, onda povećajte i ostale sastojke, uključujući i kurkumu. Poklopimo šerpicu i ostavimo da proključa. Budite pažljivi pa kuvajte na umerenijoj vatri da vam ne isprska ovako. Kada proključa, isključimo, dodajemo jaja i ostavimo ih da se kuvaju u rastvoru sa kurkumom 7 minuta. Nakon 7 minuta kuvanja na laganoj vatri sa poklopcem, sklanjamo sa ringle i prebacimo na ubruse da se osuše. I vidite, za oko 7 minuta kuvanja kako su dobila lepu žutu boju. Ukoliko želite da ova boja bude još intenzivnija, onda ostavite da odstoje u ovom rastvoru u kome su se kuvala jaja nekih 30 minuta do sat vremena. A ovo su ona koja su pre toga skuvana i bila su 90 minuta u rastvoru kurkume. Ona imaju manje intenzivnu žutu boju, ali je po meni ova boja jako lepa. I evo ih. Ova malo intenzivnije žuta su kuvana u rastvoru kurkume, a ukoliko ne želite da vam kuhinja miriše na kurkumu, onda ih možete ofarbati na drugi način, potapanjem u rastvor, i to su ova malo svetlija jaja. prebrisat ću ih ubrusem, najprije da sklonim višak kurkume, a zatim premazati sa malo ulja. Koristite rukavice da ne obojite ruke dok se jaja ne osuše. Dakle, svetlija jaja iz prvog reda su potapana u rastvoru sa kurkumom, a ova tamnija iz drugog reda su kuvana u kurkumi. Za zlatni efekat možete koristiti zlatne glitere ili zlatni prah za torte i kolače, što je po meni bolja varijanta, pošto su već organski bojena jaja, da koristimo i zdraviju varijantu, odnosno jestivi zlatni prah. Ukoliko pak ne možete da ga pronađete, onda koristite zlatne glitere. Ja sam neke mazala zlatnim prahom, a neke gliterima, da proverim kakav je efekat. Da vam odmah kažem da nisam mogla kasnije da ih razlikujem, koje sam mazala zlatnim prahom, a koja zlatnim gliterima. Jedna i druga su prelepa i predivno sijaju, a zahvaljujući ulju koje sam prethodno namazala na jaja, zlatni prah se lepi za njih. I evo, pogledajte ih. Ja sam oduševljena kako izgledaju. Prelepa su, sijaju i, kao što znamo, veruje se da zlatna boja privlači bogatstvo i blagostanje. Zato je moj predlog da za predstojeći Uskrs na organski način ovako obojite jaja i ukrasite ih zlatnim prahom. Nadam se da vam se video dopao i da sam vam pomogla kako možete da prelepo obojite uskršnja jaja, da imaju ovaj svetlucavi zlatni efekat, i to prirodnim bojama. Pogledajte na kanalu, ima divnih predloga kako možete da obojite uskršnja jaja. Hvala vam što pratite kanal, prijatno!